U subotu u četvrtom kolu prve nogometne lige na Krimeju dolazi Bijelo Brdo. Nakon tri kola imamo tri boda, ali ok, idemo u ovu sljedeću, očekujemo pobjedu, očekujemo dobru igru, dobar napad, dobru obranu i nesumnjanu dečke da će to napraviti. Gostujuća ekipa do sada ima dva poraza u prve tri utakmice. Ulazak u prvenstvo je uvijek stresan i prvih par kola nikad ne daje jasnu sliku bilo koje ekipe. Mi ćemo napraviti sve da oni ostanu u toj maloj mini krizi, a mi da nastavimo uzlazni trend i da ostvarimo prvu pobjedu. Dobra vijest na Krimeji je da je momčad napokon kompletna. Tri puta nismo izgubili, to je pozitivno, ali nismo ni pobjedili. Pokazalo se dobre kvalitete i ja sam uvjeren da je momčad dobro trenira i dobro vođena i da će to biti jedna dobra prilika da osvojimo prve bodove. Uoči završetka prijelaznog roka, s Krimeje su potvrdili dva nova pojačanja, među kojima je i povratnik u crveni dres Mateo Monjac. Zadnjim danom prijelaznog roka smo dogovorili Mateja Monjca, to smo već rekli, koji je povratnik, koji je bio 2-3 godine po najbolji igrač Orijenta, pa i po najbolji igrač u toj ligi. I došao je, zadnji dan prijelaznog roka smo odlučili potpisati sa Neriman Kočević, to je igrač Željezničar, mladi reprezentativac u 19 Bosne i Hercegovine i potpisali smo s njime dvogodišnji ugovor. A osim pojačanja, novost u redovima Orijenta su i četvorica igrača koji će svoju karijeru privremeno nastaviti nad posudbama u Krku te u dva Jadrana iz Ploča i Poreča. Margana smo uspjeli u Jadran Ploče, tamo već brani, jako nas veseli i to dobro. Jelić je otišao u Krk i jučer smo dogovorili sa Jadranom Porečom, oni su nas tražili nekakvu pomoć i dogovorili Patrik Srzentić i Noa Zulijani su od jučer isto članovi Jadrana Poreča, već u subotu mogu igrati. Svoja očekivanja od četvrtog kola podijelio je novi igrač Orijenta Filip Dujmović, koji je ovog ljeta došao na posudbu iz HNK Rijeke. Prošle godine možemo reći da je bila nekako moja mušterija, jer ova dvije utakmice sam ili zabio ili asistirao, tako da nekako protiv njih ću imati još jedan dodatni motiv. A ovdje kažem, sve super, od kad sam tu došao, onako osjećam se jednostavno da sam opet svoj, da sam jednostavno opet ko da prodisao. Utakmica na Krimeji počinje u subotu u 16:30.